gosti, uvažene naše Sarajlije, Bugojanci, dragi naši Cazinjani, dragi gosti, prijatelji, u ime načelnika opštine Cazina, magistra Nemina Ogreševića, svi vas skupa selamim i pozdravljam i želim vam sretan put na ovom vašem hrabrom podhvatu, na putu istine gdje vi prenosite zastavu Bosne i Hercegovine, zastavu istine. Istina je da se desio genocid u Srebrenici, istina je da je cijeli svijet to vidio u to vrijeme i da nije spriječio, istina je da sada se takmiče mnogi da razne rezolucije predlože, a tada su mogli to spriječiti, nisu spriječili, međutim mi moramo živjeti sa tom istinom i na ovakav način se sjećamo i da se ne zaboravi. Međutim, mi poručujemo također da nećemo dozvoliti više nikad da se nešto slično desi u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini i mi poručujemo također da želimo u našoj Bosni i Hercegovini da gradimo život pravedniji, bolji, u kojem ćemo sretno živjeti, zajedno raditi, gdje će naša djeca, naši roditelji, naši građani biti zadovoljni i u našoj državi Bosni i Hercegovini živjeti i raditi. U to ime želim vam sretan put, načelnik općine Cazin podržava vaše aktivnosti i tu je kolega Hamza koji će šta zatreba. Tu je naš i glavni imam koji će nas pozvati na učenje Fatihe. Ništa nego sretan vas put i da vas Bog dragi čuva. Hvala.